Dobar dan Tomislave i hvala na gostovanju u Windows News. Dobar dan i hvala na pozivu. Konferencija je sve bliže, pa pretpostavljam da su pripreme pri kraju. Kao direktor sadržaja obje konferencije, možeš li nam reći kako su međusobno povezane technology i business konferencija? Windowsi kao jedan brend u Hrvatskoj već predstavljaju poveznicu poslovanja i tehnologije, tako da smo tu priču željeli samo dovesti na još jednu novu razinu. Tehnologija je danas osnova za svako poslovanje, osnova je za inovacije, osnova je za razvoj, osnova je za digitalno društvo, što su ujedno naše glavne teme i poslovne konferencije. I zanimljiva je činjenica da u posljednjih 30 godina, prema istraživanju Wharton Business Schoola, 10 najvećih inovacija dolazi upravo iz IT-a. To su stvari koje smo iskoristili kao jednu polazišnu točku za stvaranje sadržaja obaju konferencija. Kako je tebi kao osobi koja se bavi tehnologijom bilo raditi na biznis sadržaju? Pa rekao bih da je to svakako za mene bilo jedno zanimljivo iskustvo, jedno novo iskustvo. Tehnološku konferenciju radim posljednje 4 godine, tako da iskustvo u stvaranju sadržaja sam svakako mogao primijeniti na stvaranje sadržaja bilo koje, pa tako i ove naše poslovne konferencije. Ono što je od mene iziskivalo jedno stanovito učenje je svakako jedan novi skup pojmova s kojima se barata u poslovnom svijetu, jedno novo znanje koje s tim nužno mora doći. Ali rekao bih da mi je tu dosta pomoglo iskustvo koje u posljednjih 5 godina imam u radu sa našim korisnicima, sa tvrtkama koje se ne bave uopće IT tehnologijom. U poznavanju njihovih poslovnih procesa ja sam produbljivao svoje znanje, tako da mi je to pomoglo u stvaranju još jedne iznimno kvalitetne poslovne konferencije. Što nas očekuje na ovogodišnjoj Technology konferenciji? Tehnološka konferencija svake godine nastavlja tamo gdje smo prethodne godine stali, tako da su nam ponovno u fokusu 4 megatrenda, dakle cloud, računalstvo u oblaku, analitika velikih podataka ili big data, mobilnost, društvene mreže. Tako da ćemo svim tim temama pristupiti samo na jedan novi, jasno, drugačiji način, sa novim verzijama naših proizvoda, sa novim predavanjima. Već imamo potvrđeno veliku količinu sadržaja, pa možemo reći da nam dolaze i strane zvijezde kao što su Martina Grom, kao što je Paolo Janoškijević, Mark Minasi, Paolo Pielrossi. To su recimo zvijezde izvan regije, tu su zvijezde iz naše regije, iz Makedonije, iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije. Tu su naši stručnjaci koji dosta rade sa Microsoftom kao što su Igor Pavleković, Domagoj Pavlišić, Marin Franković. Dakle, sve su to već poznata imena koja već dugi niz godina dostavljaju iznimno kvalitetan sadržaj, nude iznimno kvalitetan sadržaj sudionicima, tako da vjerujem da će se tako to isto dogoditi i ove godine i da će svi sudionici dobiti priliku ili produbiti svoje znanje u nekoj poznatoj tehnologiji, naučiti nekakvu novu tehnologiju ili pak neku novu vještinu. Vidim da nas očekuje jako zanimljiva konferencija. Hvala na informacijama i vidimo se u Umagu. Hvala vama, vidimo se.